Ja sam Marijan iz Davora, inače u Zagrebu sam, tamo radim, ali sam srbački đak. U Srbtu sam završio srednju školu i naravno da je dobro za naš narod u Hrvatskoj, ali dobro i za Srbčane da se prelaz čim prije otvori i da na prelazu imamo komunikaciju jedni s drugima. Zašto? Zato što robe i ljudi moraju komunicirati. Naime, mislim da je uvijek dobra stvar. Ljudi su socijalno biće i bez komunikacije nam nema prosperiteta. Ukoliko hoćemo prosperitet u Republici Hrvatskoj, moramo imati komunikaciju sa susjedima. I držim da bi bilo uvijek dobro otvoriti prelaz i da nam prelaz služi jednima i drugima.